Želite zabavu, užitak, dobitak? Jednostavno posjetite Automat klub Lutrije Crne Gore u poslovnom centru Kruševac. Okušajte sreću na nekom od automata za igru ili na elektronskom ruletu sa 13 igračkih mjesta. Pored toga, učešćem u igri ostvarujete mogućnost da postanete dobitnik i nekog od popularnih jackpotova. Osvojite čak do 10.000 eura. Uživajte u prijatnoj atmosferi automat kluba uz ljubazno osoblje i gratis piće. Postoji način. Lutrija Crne Gore.